investicija, bilo za stambene, bilo za gospodarske objekte, moramo voditi računa o rizicima koje postoje na pojedinim područjima. U Hrvatskoj vodimo jednu kartu rizika gdje je izgledno da se dogodi neka poplava u slučaju visokih vodnih valova ili ne. Dakle, moramo malo imati element samo prevencije na neki način. To je broj jedan. Dva je da se radi dalje na retencijama. Mi smo sad čuli od gospodina Đurokovića, prvog čovjeka Hrvatskih voda, koliko su bitne prirodne retencije koje imamo u Lonjskom polju, u Odranskom polju. Slično će se napraviti ovdje Kupa, dakle također da se napravi jedna prirodna retencija koja automatski smanjuje vodostaj glavnog korita rijeka. Treće je, treba voditi računa i o mogućnostima osiguravanja objekata, što također nije nebitno u toj situaciji. Danas smo pak čuli da za pojedine lokacije gdje su ljudi izgradili svoje kuće, osiguravajuća društva niti ne žele, ovo je dosta važno da me poslušate, gospođo, kad ste me već pitali. Dakle, čuli smo danas od gradonačelnika, dakle, da ima lokacije gdje su ljudi izgradili svoje kuće, a rizična su područja gdje se događa da osiguravajuća društva niti ne žele uopće dati mogućnost da se osiguraju ti objekti, jer prate kartu rizika koje su napravile Hrvatske vode i daju ili enormne premije ili uopće ne žele da se osigura kuća na rizičnom području. Dakle, moramo voditi računa o prostornim planovima na lokalnoj razini, voditi računa o osiguranju, voditi računa o...